Nemoguće je izdvajati bilo koju gradsku tvrtku iz jedinstvenog gradskog sustava i tretirati je kao neželjeno dijete ili bolesnika, ustvrdio je jasno Anto Đapić reagirajući na HNS-ov prijedlog privatizacije GPP-a. U ovom trenutku nikakve koncesije GPP-a ne dolaze u obzir, rezolutan je Đapić. U doba kada se stvorila jedna opća antiklima u Hrvatskoj oko monetizacije i oko danje koncesije za autoceste, ići sa takvim nekim idejama i kod nas u ovom trenutku što je posve nepripremljeno, gdje još nema ni javnog natječaja, gdje nema ničega praktički, mislim da su politički autogolovi. Đapić inzistira na sastanku koalicijskih partnera večeras oko rebalansa gradskog proračuna, da se traži model kako bi opstale sve gradske tvrtke i da sve jednako podnesu teret. Sama rješenja koja bi išla samo na radikalno linearno kresanje za sve potrebe bi, ja bih rekao, bio težak udarac ovoj koaliciji i mislim da bi ona teško u tom trenutku mogla izdržati daljnji nastavak. Jednako važni su i GPP, i vrtići, i športski objekti. I držim da bi posljednja varijanta trebala biti priča oko koncesije, kaže Đapić, pa priliku za izlazak iz ove situacije vidi u drugim rješenjima. Gradski prijevoz putnika ima manjak radnika, tvrdi Đapić, a jednostavno je nepodnošljiva lakoća kojom neki iz politike tvrde da se u GPP-u ne radi dobro i da je zato firma u problemima. Napominjem da samo 7,5 tisuća umirovljenika iznad 65 godina u gradu Osijeku plaća cijenu karte 20 kuna. Dakle, kao da je ni ne plaća praktički, što je nešto što ne može držati ni zagrebački ZET, a kamoli da je mogao držati osječki GPP. Posljednja crta obrane je obrana svih radnih mjesta u gradskom sustavu, dodaje Đapić, a tek onda mogu pojedini koalicijski partneri probati realizirati neka svoja predizborna obećanja, odgovara on HNS-ovcima na njihovu inicijativu. Rebalans osječkog gradskog proračuna trebao bi biti donesen do kraja studenog.